što je Ivana Brlić-Mažuranić hrvatskoj bajci, Dora Pejačević hrvatskoj muzici, Slava Raška i hrvatskoj slici, to je i puno više Vesna Parun hrvatskoj lirici. Čekala ju i prizivala stoljeće. Javila se iz budućnosti iz južnog kvadranta, odakle su s toplim vjetrima i lastavicama u Hrvatsku ulazila proljeća, ljeta, humanizam i renesansa i velika imena hrvatske književnosti. Od Marulića, Vetranovića, Lucića, Zoranića i Gundulića do samog Tina Ujevića. Sjednula za njegov stol. Tin je njezin animus, ona je Tinova anima. Muški i ženski jezični princip, muški i ženski jezični stup. Je li 1947. 25-godišnja djevojka, naoružana božanskim pjesničkim darom, kao Atena iz Zeusove iskočila iz Tinove glave? Više od 50 godina, točnije od 1947. kada se pojavio lirski prvijenac Zore i vihori, Vesna Parun aktivno sudjeluje u oblikovanju naše književne scene. Ta njezina zbirka je bila doista ozbiljan događaj i neočekivan događaj u trenutku kada se pojavila. Naime, u tom trenutku u Hrvatskoj je na djelu bila socrealistička poetika. Poetika koja je zagovarala kolektivni duh, govor običnom čovjeku, podržavanje, odnosno u krajnjoj liniji slavljenje nekih ideoloških koncepata. Vesna Parun je ponudila nešto sasvim drukčije. Ona je ponudila pojedinačni glas, pojedinačno iskustvo, iskustvo žene koja je zabavljena svojim tijelom, svojom čutilnošću. I na taj način gotovo se pojavila kao nekakav heretik na književnoj sceni, zbog čega je imala i ozbiljnih problema već na samom početku od strane onih koji su rukovodili književnom scenom. Ta njezina knjiga Zore i vihori, zapravo to je bila knjiga koja je na neki način nagovijestila ono što će se par godina poslije, točnije 5-6 godina poslije, događati sa hrvatskim pjesništvom, odnosno sa hrvatskim pjesništvom druge moderne, kako to neki vole zvati. Dakle, 52. godine se pojavila skupina pisaca, dobrim dijelom i pjesnika, okupljenih oko časopisa Krugovi, u kojima su upravo pojedinac i literarna sloboda iz svih perspektiva došle u prvi plan. Prva knjiga, Zore i vihori, nema ljubavne poezije, nema erotike, ali je ljubav u njoj. A poslije Crna maslina, to su ljubavne elegije tamo gdje ne vidnije ruke. I to, mislim, danas kad slušam te moderne pjesme, ljubavne šlagere, rock muziku, onda vidim da je zapravo više sućuti bilo u toj moj ljubav kao sućut, a ne kao erotika. To je bilo stvarno u drugom planu. Kad ga sretnem na stazi, okrećem lice za oblacima. A 3 dana kraj ograde sam čekala da on prođe. I šipak je procvjetao od onda. Nabujalo je more. Kako je ozbiljno večer. A njegove se oči sklapaju zvijezdama. On je tako lijep na crnom nebu. Svjetlucav kao školjka. Ali već sada mene mori strah zbog onog što će doći. Jer eno, vjetar se diže s rta maslinova. A ovo pusto, golo srce dršće i sluša. 3 dana već za ogradom. Teška od mladosti. Čekam tvoj korak u tamnim maslinama.
Nakon 7 besknjižnih godina stvaralačkih dvoumica, padanja i ustajanja, osvanula je 1955. Crna maslina. Knjiga nad knjigama. Zajednička nazivnica svih njezinih knjiga iz koje izviru i u koje uviru sve njezine knjige. Jedno od najplodnijih mjesta u prostoru i najsretnijih trenutaka u povijesti hrvatske književnosti. Utekla se maslini, majci i pramajci, kulturnoj i kultnoj biljci širokog Sredozemlja. Vratila se početku gdje je u pjeskovitoj otočkoj zemlji među maslinovim panjima njen ljudski panj, gdje su maslina i čovjek, maslina i žena najbliži rod. Iz ljudskoga panja rastu masline, iz maslinova panja ljudi. Izabrala biti maslinom, teškom od pamćenja i ploda, crnom. Posebno mjesto u opusu Vesne Parun vjerojatno pripada zbirci Crna maslina koja je tiskana 1955. To je zbirka u kojoj u prvi plan izbija intimnost zrele žene. To je zbirka u kojoj prevladava elegični ton, u kojoj su pjesme intonirane, odnosno variraju između balade i tužaljke. Nekakav osnovni ton toj zbirci daju pjesme poput ljubomora, odsutnosti, odnosno pjesme Ti koja imaš nevinije ruke od mojih. Dakle, to je mjesto u kojoj se s jedne strane pojavljuju reminiscencije na mladenačku strastnu ljubav, a u kojoj s druge strane izbijaju različiti načini racionalizacije, odnosno različiti načini otvaranja govora o ljubavi iz ove druge perspektive. Ako dobro pročitate pjesme Vesne Parun, Crna maslina, onda će se vidjeti da je to zapravo najljepši spomenik muškarcima. To nije tako sentimentalno kao što su kritičari u svoje vrijeme govorili, nego ona od muškaraca napravila jedno vrlo zanimljivo biće. I tako da taj mladić koji usne u travi ili uopće kad opisuje muškarca, ja ne znam, to mislim muškarci bi naprosto morali njoj spomenik dignuti, što se kaže. Ne govorim fizički spomenik kao lik, ali svakako bi već, puno veće poštovanje morali imati već zbog toga što ih je tako čarobno opisala. To je naravno ljubavna poezija, ali to je poezija o čežnji za životom. Ležah u prašini kraj cesta. Niti vidjeh njegovo lice. Niti on vidje lice moje. Zvijezde sišle su i zrak bijaše plav. Niti vidjeh njegove ruke. Niti on vidje ruke moje. Istok postade ko limun zelen. Zbog ptice jedna otvorih oči. Tada doznah koga sam ljubila čitav život. Tada on dozna kome je ruke grlio uboge. I uza čovjek zavežljaj i krenu, plačući, u svoj dom. A dom je njegov, prašina na cesti, kao i moj dom. Vesna poezija, to je planina od poezije i to je poezija koja će velikim svojim dijelom ostati za sva vremena u zlatnoj knjizi hrvatskog pjesništva. To je poezija koja je nevjerojatno svježa sa svojim metaforama, sa svojim jezičnim bravurama, sa svojim svjedočenjem ljudskih situacija, osobito ljubavnih, jer tu je vjerojatno ona nenadmašna kao pjesnikinja ljubavi. Vjerojatno je to od najvećih svjetskih pjesnikinja po mom sudu. Na tom planu. I Vesna Parun je zapravo veliki dar Božji ovom narodu i ovoj zemlji. Ja nisam pripadala jednom otoku, jednom narječju, kao mnogi moji kolege koji su, zna se, iz Hvara, Brača, točno iz kojega. Tamo gdje nešto svoje imaš i gdje se stalno vraćaš, to je odredilo to, ne? A ne nečija želja da bude čakavac. Mi smo se selili, seljakali okolo i to je bezbroj varijanti te čakavštine. To je takav kaos u mom sluhu napravilo da sam
kao spas jedan našla u tom štokavskom, mislim, to sva literatura, ili sve je bilo na štokav. Lijepo je meni čuti čakavštinu u govoru, obično i ko zna u poeziju da je unese, a eto, nisam ja, imam u jednoj drami Magareći otok nešto malo čakavštine, ali ko se je tu pokaza, velik isto naš kopnenjak, Blaj, Vrgorčanin, Tin, ali sa onom divnom, svojom, na lipom jaziku, diča, slaje, zvoni, mi dobročastimo garb slovučeg greba. I tako i ti napis dijaški stari, zbogom marule pojti ćemo poni, žaju imimo velju sunčenoga neba. Ko rugva nam čuhta, gremo mi puntari.